uspjeli progurati da rasprava o Hrvatskoj gospodarskoj komori bude u Hrvatskom saboru. Tako će biti i rasprava, odnosno rasprava Hrvatske obrtničke komore će također ugledati svjetlost dana. Uspjeli smo skupiti 30 potpisa oporbenih stranaka i nisu nam potpisali jedino SDP i Možemo. Ostali su se gotovo svi izjasnili da bi htjeli o Hrvatskoj obrtničkoj komori također raspravljati u Hrvatskom saboru. Dakle, što se tiče same Hrvatske obrtničke komore, mi smatramo da tržišna pravila kao takva, one donose veću efikasnost i kvalitetniju uslugu. I kao što smo to argumentirali u slučaju Hrvatske gospodarske komore, također to smatramo i ovdje, jer Hrvatska je, nažalost, jedina zemlja koja je proživjela socijalizam, a koja još uvijek ima prisilne članarine u komorama, pa tako i u Hrvatskoj obrtničkoj komori. Čisto usporedbe radi, primjerice jedna Bugarska koja nam je, nažalost, prepustila začelje Europske unije po brojnim ekonomskim parametrima, ima dobrovoljnu članarinu, ima 70.000 članova, a s druge strane imamo jednu Sloveniju i Slovačku koji također imaju dobrovoljnu članarinu, a s druge strane je to upravo jedan od ekonomskih modela koji bismo mi unutar same Europske unije htjeli uhvatiti. Nadalje, imamo još, promatrali smo i prihode, dakle prihode od prodaje usluga same obrtničke komore su samo 1,5% ukupnih prihoda Hrvatske obrtničke komore i kao takvi u samim trendovima padaju, dok prihodi od članarina, oni iznose nekih 65% ukupnih prihoda i oni trendu rastu. Što znači da to je nešto što mi želimo izmijeniti sa ovim pristupom, a to je da Hrvatska obrtnička komora, kao i Hrvatska gospodarska komora, izađu na tržište i da se bore za svoje članove, odnosno da se bore za prihode i oni članovi koji će biti zadovoljni s takvim načinom poslovanja, odnosno uslugom koje Hrvatska obrtnička komora kao takva pruža, će i dalje ostati unutar Hrvatske obrtničke komore, jer ovdje nitko ne ruši sustav. Iz razloga što ja pozdravljam što veći broj kandidata da izađu van i da uđu u utakmicu za grad Zagreb. I baš smatram suprotno da će veći broj kandidata da povećati izlaznost i da će samim time se smanjiti gospodinu Bandiću šanse da uđe u drugi krug. Gospodin Sprizović je danas objavio kandidaturu, pa gospodin Sprizović je definitivno fini gospodin na ljevici od gospodina Bandića, a čini mi se i puno iskusnije od gospodina Tomaševića, tako da bit će dosta interesantna utrka na tom spektru političkog za grad Zagreb. Zagovaramo pravednost za sve i pristup imali da trebali imati apsolutno svi jednaki. Neshvatljivo je kako to primjerice da su otvoreni shopping centri, da su otvorena skijališta primjerice na Sljemenu ili da se ljudi voze jedan na drugome u tramvaju i da to nisu, da je to epidemiološki opravdano, a s druge strane se naši ugostitelji, odnosno teretarne, dakle otvoreni su na mrvicu i rade i dana im je mrvica sa ovim prijedlogom koji je bio. S druge strane, isto se postavlja pitanje otvaranja kasina i kladionica. S time je gospodin Plenković, odnosno predsjednik Hrvatske vlade, pokazao, odnosno poslao jasnu poruku da mi kao nacija imamo ozbiljnih problema u ovisnosti i u klađenju. I ne vidim zbog čega su primjerice vrijednosti kao što su rad, jer ugostitelji samo žele raditi, ili recimo druženje u skavu, dakle puno vrijednije od vrijednosti koje pružaju same kladionice i kasina. U tom smislu mi pružamo potporu samim ugostiteljima i teretanama iz razloga što je nedopustivo da su već ovoliki dugi dio vremena zatvoreni, jer s ovakvim pristupom i strategijom Hrvatske vlade mi se nažalost pretvaramo u kava za van destinaciju.